Kuća se nalazi u Bosanskoj Otoci, pored rijeke Une. Vidjeli ste sami, nalazi se na prilično lijepoj lokaciji, pored džamije. Ima veliki komad zemlje, prelijepu prirodu sa popratnim objektima koji se nalaze u prilično dobrom stanju. Ovo je pogled na glavni magistralni put, s druge strane rijeka Una. Kuća, ulaz u kuću je u prilično dobrom stanju. Kuća ima odvojeno kupatilo i WC. Znači kupatilo je ovdje, u relativno dobrom stanju. WC odvojen. Tu se nalazi znači dnevni boravak sa kuhinjom. Kuća je starije gradnje, znači ovo je dnevni boravak. Kuhinja, dvije sobe. Kuća je ok za stanovanje. Mislim da bi trebalo dodati malo renoviranja i kuća je bila u odličnom stanju. Pored toga kuća postoji veliko zemljište s jako puno voća i izvrsna lokacija.